Svake godine kad zahladi, riječki se volonteri sjete beskućnika koji nemaju prenoćište u prihvatilištu. Da bi im se donekle olakšala zima, svake godine pozivaju građane da doniraju deke i pokrivače. Znamo u kakvim uvjetima žive, uglavnom su to u nekakvim skladištima i u hladnim prostorima. Teke i topla odjeća su im onda neophodni. Svaki dan popodne od 17 do 19 na Brajdi 7, na Maloj placi, u onom stražnjem prolazu, naš je prostor u kojem ćemo prikupljati i savremeno i dijeliti potrebima. U socijalnu samoposlugu tjedno po hranu dolazi oko 50 beskućnika, a ova akcija prikupljanja deka i odjeće namijenjena je ljudima koji se nalaze u nužnom smještaju, koji je često bez grijanja.